Novi, za nove uspjehe, nove statuse i da vam se sve želje ostvare. Živjeli! Zajedno! Živjeli! Naime, ovo je u sklopu iznenađenje tvoje promocije statusa Zlatnog sutra na kvartalnom događaju i nadamo se da se sviđa. To nam je i bio cilj. U kom trenutku se možda u tvom životu dešava upravo taj neki preobražaj ili metamorfoza kada Oriflam zaista postaje tvoj odabir, tvoj stil života, tvoja poslovna karijera i tvoj uspjeh zapravo koji si sa statusom Zlatnog direktora i ostvarila? Pa ja sam u Oriflamu već 9 godina, ali prije nekih 6 godina sam čvrsto odlučila da će samo to biti moja karijera i da ću se samo tim baviti. Zaista na tom putu sam istrajala i nekako uvijek je išao progresivno i nadam se da će tako i ostati u budući. Mi smo sigurni da hoće. Je li tako, ekipa? Tako. Apsolutno. Ovo je zaista posao koji je timski sport i ne možete sami. I da nije bilo Inele i Željke koji su me naučile svemu što znam i onako ohrabrivale me i kad sam htjela posustat koje su me bodrile i govorile možeš ti to. I naravno da nije moji saradnice Almedine i Remke koji su mi ukazale povjerenje, vjerovale mi, slijedile me. Ovaj rezultat ne bi danas bio tu. Zaista je sve posljedica nekako udruženih snaga. Što kažu kad se male ruke slože, sve se može, sve se može. Sigurna sam da postoji osobina koju bi vi izdvojili kao ključna osobina koja vam je pomogla da postignete Oriflame uspjeh koji ste postigli. Pa ne znam, nekako, ne može to biti samo jedna osobina, uvijek mora biti puno osobina i ja imam neke osobine koje tražim kod svojih saradnika kako bi s njima radila i nekako mislim da prvo ja moram imati te osobine, a onda oni, ali eto nekako ključna osobina po meni je istrajnost, znači ta neka upornost i pozitivan stav da i kad je najteže ne treba odustati, već da treba ići ka cilju, nekad će to biti brže, nekad sporije, ali ako ste uporni dovoljno istrajni, vi će se isplatiti.